da li još čuju planine davne zvuke molitve. U njoj se vapaj dizao, zoru suton pratio i grube ruke sklopljene Boga su blagoslivjale i tražile. Do neba glase dizao, a Bog manu spuštao na njive i oranice, kišu roda urode i sve je žrtve križeve pretvarao u cvjetove da nas okite. Koliko smo ljubljeni i mi bi druge ljubili, ne bi bližnjeg sudili, u svakom malenome bi Isusa prepoznali i služili. Isus je tada rekao da će doći vrijeme to kada će ljubav hladnjeti, brat će brata prodati, a kad se k nama on vrati, hoće li vjeru pronaći tu gdje smo mi? O kad mi barem vidjeli koliko smo ljubljeni i mi bi druge ljubili, ne bi bližnjeg sudili, u svakom malenome bi Isusa prepoznali.